Ovo je naša škola. Ovdje učimo, ali i rastemo. Naši nastavnici nas uče, a i ohrabruju. Oni nam pokazuju da je znanje najveća moć. Kad nam je teško, oni su tu. Kada ne vjerujemo u sebe, oni vjeruju u nas. Njena najveća moć je strpljenje i osmijeh. On uvijek osjeti kad nam je teško i zna kako da nas podigne. I kad nas upomene, znamo da je to iz brige, a ne iz ljutnje. Časovi s njom nikada nisu dosadni. Uvijek pronađe novi način da nas zainteresuje. Njen osmijeh nam uvijek uljepša i najteži školski dan. Ona nas voli kao svoju djecu, a mi to osjećamo svakog dana. Ona ima super moć da nas nauči i ono što mislimo da nikad nećemo razumjeti. Kod nje svi imaju jednaku šansu, zato je poštujemo. Njegovo znanje je štit koji nas štiti od neznanja. Njegovo znanje nas vodi, a njegova strpljivost nas uči da nikad ne odustanemo. Kod nje uvijek znamo na čemu smo i to nas uči da budemo bolji. Ona nas uči da kroz knjige i jezik otkrivamo cijeli svijet. On nas kroz šah uči da svaka partija, kao i život, traži strpljenje i dobar plan. Naši nastavnici su pravi heroji, jer je njihova moć U znanju i ljubavi.